Turistička sezona je pred vratima, pa smo vas odlučili povesti u Bakar, a kad tamo, gradilišta na svakom koraku. Bakar je zahvatio najveći investicijski ciklus u njegovoj povijesti. Gradimo na sve strane, imamo ogroman broj gradilišta i velike investicije. Povijest Bakra seže još u vrijeme prije Krista, a radovi koji se u njemu trenutno provode premašuju više milijunske iznose. Upravo vlastitim sredstvima grad investira u kanalizaciju i pročistač otpadnih voda. U sam naš centar Bakar tijekom naredne dvije godine bit će uloženo preko 100 milijuna kuna. U Bakru se nalazi i najveća poduzetnička zona u Hrvatskoj. U taj projekt je prije 15 godina usred svjetske gospodarske krize malo tko vjerovao. Pa mi smo se držali onih biblijskih 7 mršavih, 7 debelih krava. Za vrijeme one krize, ako se sjećate, tamo od 2009. godine i u tom periodu, mi smo najviše sredstava ulagali praktički u industrijsku zonu, rješavanje zemljišta, u ono vrijeme kad nismo bili toliko interesantni. Više je proradio taj inat, jer su ovu zonu bili svojevremeno proglasili zonom sumraka, neperspektivnom zonom. Eto, mi smo ne iz inata, ali iz ljubavi prema svom kraju dokazali da tome nije tako. Danas više nitko ne sumnja. Sada nam se to obilato vraća. U ovom trenutku proračun nam je oko 115 milijuna kuna, a sama dobit industrijske zone za prošlu godinu nakon oporezivanja je gotovo 17 milijuna kuna. Mislim da niti jedan grad u Hrvatskoj u ovom trenutku se ne može pohvaliti da se gradi 20 novih hala i da istovremeno ima 26 pisama namjere novih investitora koji ovamo dolaze i da mi gradimo trenutno preko 2 km novih infrastrukture, otvaramo još 350 tisuća kvadrata zemljišta, imovinsko-pravno riješeno, kompletno opremljeno svojom infrastrukturom i da smo urbanističkim planom planirali širenje zone za još 1 000 000 kvadrata, tako da ona sa svojih 5 miliona kvadrata i preko 220 poslovnih subjekata u ovom trenutku i preko 5000 ljudi uposlenih u zoni bez kooperanata i svih ovih velikih movinga, postaje praktički jedan grad u kojem se samo ne spava. Kamere koje smo postavili, brojači vozila ovdje unutar zone, pokazuju podatak da dnevno kroz zonu prođe od 16 do 17.000 vozila. Iako Bakar još uvijek sa svog imena nije u potpunosti skinuo etiketu industrijskog i ekološki zagađenog grada, na dobrom je putu da vrati staru slavu, bogatog i prosperitetnog središta. Mi nismo vodili prirez, dakle naši građani nemaju prireza. Mislim da imamo čak najmanju komunalnu naknadu za građanstvo u Hrvatskoj. Imamo svoje autobuse, svoje vozače, svi naši građani se voze besplatno. Imamo organizirane liječničke preglede za sve naše građane što financira grad. Naši učenici odavno već imaju i besplatne udžbenike, radne bilježnice. Izgradili smo 2 nova dječja vrtića. Nezaposlenih gotovo i nema. Projekti se financiraju najčešće iz gradske blagajne neopterećene kreditima, a ponekad dobro dođu i državna i europska sredstva. I imamo viziju razvoja, znamo što želimo i ide nam dobro. Sve bolje ide i turizmu, kojeg gotovo do prije 10 godina u Bakru nije ni bilo. Turistička zajednica grada Bakra osnovana je 2009. godine. Međutim, nismo imali baš puno toga za ponuditi. Što se tiče samog smještaja, tada smo imali samo hotel Jadran Bakar i ne biste vjerovali, planinarski dom na Risnjaku, Šloserov dom, evo pripada teritorijalno području grada Bakra. Međutim, privatnog smještaja, to jest apartmana i kuća za odmor, uopće nije bilo. Tek 2012. prvi apartman je registrirao svoja 4 ležaja, tako da to je onako jedan šok podatak, ali kroz nekoliko godina, kroz samo 5 godina je nastao pravi bum, jer smo mi sa 0 ležaja u privatnom smještaju došli na preko 100 iznajmljivača i preko 500 ležajeva. A na 126 četvornih kilometara na kojima se prostire Bakar i njegova naselja, mjesta za istraživanje ima na pretek. Tu su poznate ličnosti koje su živjele u Bakru. Najstarija strukovna škola, Pomorska škola Bakar, naš kaštel koji je evo u sklopu kulturno-turističke rute putovima Frankopana, Turska kuća, Rimska kuća, konkatedrala Svetog Andrija Apostola sa svojim katakombama. Znači, mi smo stvarno uistinu grad prepun priča.
Tu imate na toliko malom prostoru toliko bogatstvo, praktički jedna podzemna rijeka se kroz naš jaz i perilo ulijeva ovdje u more. Rijeka čak pije vodu iz Bakarskog zaljeva. Te naše vode na ovom području su inače najkvalitetnije praktički u Hrvatskoj. Tako da, o čemu god pričali, jednostavno sve novije informacije stalno izviru. Ja bih rekla da je Bakar još uvijek taj jedan mali biser velikih priča koje tek treba otkriti. Cijeli Bakar je prožet tim podzemnim tunelima koji su služili za bijeg ukoliko Kaštel padne. Iako će centar Bakra zbog radova s početka priče biti raskopan iduće 2 godine, uskoro će dobiti neobičnu šetnicu i uređenu plažu. Za ovaj projekt koji smo davno već pripremili, dobili smo 5 milijuna kuna i grad Bakar je osigurao drugih 5 milijuna kuna. Tako da u ovom trenutku Bakar dobiva jedan lijep trg na kojem će biti i plaža, ali i ono što smo obećavali prije 10 godina, pa smo se malo smijali, šetnicu na moru. Dakle, s obale će se moći krenuti na more, 5 metara široka šetnica i doći do polovice Bakarskog zaljeva, odakle se pruža predivan pogled na naš drevni Bakar grad. A podmorski tunel ispod mora, koji je nekad služio industriju u Bakru, sada planiraju pretvoriti u novu turističku atrakciju. Dakle, sa atraktivnim osvjetljenjem unutar, sa projekcijom video u ispod mora, gdje ćemo moći prezentirati taj dio i bogate bakarske povijesti i kulturne baštine, ali i događanja nedavne prošlosti. Taj podmorski tunel je služio kako bi se ugljena rudača sa luke za rasute terete transportnim trakama prevozila na drugu opalu, gdje se u postrojenjima koksare pekao koks. Onda kad bi se ispekao kog svata crnilo se transportnim trakama vozilo gore preko brda u smjeru Kostrene gdje se krcalo vagone i dalje transportiralo prema svemu. Ovaj tunel je dugačak 395 metara, ide morem i ono što je interesantno ne leži na samom dnu, već stoji na benotovim stupovima i u najdubljoj točci je 10 metara ispod površine mora. Sa svojih 395 metara dužine bit će jedna od lijepih atrakcija Bakra. I bivša bi koksara, zbog koje je Bakar i došao na loš glas, uskoro trebala dobiti novu, puno bolju i ekološki čistu namjenu. Od 1994. kada je prestala s radom do danas, u njenu je razgradnju uloženo 350 milijuna kuna.